Već 100 godina Požarevljani nagađaju šta im to njihov knez, koga jednostavno zovu Miloš u parku, pokazuje svojim uperenim prstom. Mora biti da je Đorđe Jovanović vajar dugo i pomno razmišljao pre no što je odlučio da napravi ovakav spomenik utemeljivaču moderne države Srba i zaštitniku ovog grada. Obično i naručioci spomenika i vajari, da bi uveličali slavu i trijumf velikana, vole da ih predstave u silnom zamahu, na propetom konju, sa zamahnutom sabljom ili razvijenim barjakom. Međutim, mudri majstor i veliki umetnik Đorđe Jovanović ostavio je Požarevljanima drugačije kneza. Ozbiljnog i krepkog čoveka u svečanoj, ali ne i kitnjastoj odori, sa oružjem za pasom i sabljom u levoj, opuštenoj ruci. Zabrinutog, strogog lica, ublaženog jednim običnim ljudskim belegom, mladežom na obrazu, prodornog pogleda ispod veđa, slobodno ispružene ruke sa uperenim prstom pokazuje nekuda u daljinu. Šta nam pokazuje Miloš? To će svaki naraštaj morati sam da otkrije, a odgovor se možda krije u kneževoj poruci. Delibaša, carski Delio, ti imaš kud i na drugu stranu, a ja nemam kuda nego tuda, pa u život ili smrt. Godinu dana posle smrti velikog knjaza rodio se Đorđe Jovanović, vajar koji je našu kulturnu baštinu obogatio mnogobrojnim spomenicima posvećenim znamenitim ličnostima i događajima iz srpske istorije. Spomenik knezu Milošu, koji su 1896. godine prvo videli Parižani i ocenili ga kao vredno delo u akademskom stilu epohe, Požarevljani su upoznali 7. jula, baš na Ivanjdan, 1898. godine. Od tada Miloš u parku već čitav vek predstavlja svojevrstan centar zbivanja. Knez je izabrao Požarevac za drugu prestonicu. Tiho i uređeno mesto za spokojan porodični život. Sagradio je skromni konak kneginje Ljubici i deci. Požarevac je stari grad, spominje se još u srednjem veku. Čulo se za njega u Evropi, naročito 1718. godine, kada je potpisan Požarevački mir. Ali Požarevac je postao ono što jeste tek kada je Miloš počeo da se stara o njemu, o čemu svedoče crkva, muzej, škole, primiriteljni sud, bolnica, čitalište, pevačko društvo, štamparije, knjige i listovi. Knez je otačestvu zaveštao svoje veliko imanje i 1862. godine, kao veliki zaljubljenik u arapske i engleske hatove, osnovao uglednu ergelu Ljubičevo. To su ujedno bili i prvi temelji konjičkog sporta u Srbiji. Tokom minulih decenija Požarevac, odnosno Ljubičevo, zahvaljujući Ljubičevskim igrama, prerasli su u prestonicu u kojoj se neguje tradicija konjičkog viteštva i sporta. Palata okružnog zdanja ili načelstva, kako i danas Požarevljani nazivaju ovu istorijsku zgradu, svakako predstavlja arhitektonsku žilu kucavicu ovog grada. Uostalom, zgrada načelstva bila je najveća palata u Srbiji u 19. veku, koju su građani Požarevca izgradili sopstvenim sredstvima. Solidno, masivno i trajno zdanje završeno je za samo 2 godine, 1889. Izgrađeno je u stilu reprezentativnog bečkog akademizma. Posebno su zanimljivi plafoni oslikani u duhu glorifikacije mlade kraljevine Srbije. U okviru okružnog zdanja nalazila se i kraljevska rezidencija u kojoj su boravili Milan i Aleksandar Obrenović. Ovo je kuća koja mnogo pamti. Kad je na goloj ledini, pored stare stočne pijace, izraslo velelepno zdanje, osjetila se potreba da se uredi i kultiviše prostor oko njega. Iznikao je Varoški park, smišljen i izveden po uzoru na francuske javne vrtove. Park je završen najlepšim ukrasom, spomenikom knezu Milošu. Požarevac je grad koji se može pohvaliti bogatom kulturnom prošlošću i nasleđem. Tu su čitalište, Narodni muzej i teatar, osnovani pre više od 100 godina. Ovde, na Miloševom dvoru, muzicirala je Šlezingerova dvorska kapela i gostovao je teatar Joakima Vujića. Bogata muzička tradicija s ponosom beleži da se prvi klavir u Srbiji obreo baš u Požarevcu, a da slavu pevačkog društva, osnovanog 70. godina prošlog veka, danas nastavlja jedan od naših najuspešnijih ženskih horova, u čijem nazivu je sadržan i umetnički simbol ovog grada, ime Milene Pavlović Barili. Šta nam pokazuje Miloš? Koji pravac? To će svaki naraštaj morati sam da traži. Ko ne zna odakle dolazi, ne zna kuda se uputio, govorio je knez Miloš. A on je znao. O tome svedoči i poruka. Delibaša, carski Delio, ti imaš kud i na drugu stranu, a ja nemam kuda nego tuda, pa u život ili smrt.